Drage gledateljice, dragi gledatelji, lijepo vas pozdravljam u još jednoj emisiji Bez cenzure o Evropskoj uniji. Emisiju proizvodimo u partnerstvu između Udruge za promicanje medijskih sloboda i ljudskih prava Cenzura Plus i televizije Capital Network, a nastojimo naravno doprinijeti informiranju u ovom važnom predreferendumskom vremenu o informiranju o Evropskoj uniji i svim aspektima našeg potencijalnog članstva u Evropskoj uniji. Zadovoljstvo mi je pozdraviti našeg današnjeg gosta. S nama je tu gospodin Joško Klisović, zamjenik ministrice vanjskih i evropskih poslova Republike Hrvatske. Dobro nam došli. Hvala vam i dobro večer vama i gledateljima. Imali ste dugu diplomatsku karijeru. Dakle, osim ove pozicije, nedavno smo vas još imali priliku vidjeti na mjestu predstojnika ureda predsjednika, što je bila možda jedna od najutjecajnijih pozicija u uredu predsjednika. Kako to da ste prešli u Ministarstvo vanjskih i evropskih poslova u ovom, pa ja bih rekla, najturbulentnijom vremenu? Pa vjerojatno upravo je ključ u ovoj zadnjoj riječi, turbulentno vrijeme. Ja nekako, posao u uredu predsjednika je stvarno bio izuzetno odgovoran i predstojnik ureda je u stvari, kako su nazivali prvi, u stvari predsjednikov suradnik koji koordinira kompletan rad ureda za potrebe predsjednika, za potrebe vršenja njegovih ustavnih nadležnosti. To je jedan izuzetno odgovoran posao i vidimo da predsjednik Josipović taj posao dobro radi, da je u narodu izuzetno popularan, najpopularniji naš predsjednik, što govori na jedan način onda i o samom radu ureda koji u stvari je potpora jedna predsjednik u njegovom radu. Ja sam nekako tako, kako bi se reklo, nastrojen kao čovjek da mi se čini da uvijek zajednici koja mi je pomogla da se i obrazujem, da budem i živim i budem odgajan u jednoj mirnoj, stabilnoj sredini, pokušavam vratiti na neki način kada osjetim potrebu da je to stvarno potrebno. U ovom trenutku Hrvatska nastavlja svoje reformske procese, procese dobrim dijelom koje vodi izvršna vlast, dakle Vlada Republike Hrvatske. I nekako mi se činilo, s obzirom da sam bio pitan da se pridružim Ministarstvu vanjskih poslova, da je ponovo došlo vrijeme kada bi mogao dodatno doprinijeti jednom segmentu reformi, jednom segmentu uspostavljanja standarda u našem društvu. I tako sam odlučio u stvari se vratiti u izvršnu vlast, vratiti u Ministarstvo vanjskih poslova i pokušati dati svoj doprinos hrvatskoj vanjskoj i evropskoj politici. Sa pozicije nekog većeg utjecaja? Pa, naravno, predsjednik Republike je sukreator vanjske politike i to je ustavna činjenica. Svi mi ostali koji smo u uredu nismo sukreatori vanjske politike, nego u stvari pomagači predsjedniku. Ovdje, naravno, vlada vodi vanjsku politiku, također sukreira vanjsku politiku. Predsjednik vlade je taj koji je nadležan za cijelu vladu, ali kako je vlada jedan ogroman mehanizam, tako naravno predsjednik vlade mora imati ministarstva, ministre i zamjenike koji pomažu također u tom nekom oblikovanju i vođenju vanjske politike, što je jedan izuzetno odgovoran i veliki posao kojeg sam se ja evo prihvatio i nadam se da ću ga uspješno raditi. Kako stvari stoje u Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova? Veliki vas posao čeka, u veliki ste posao ušli netom nakon izbora. Provodite li paralelno i reforme u vlastitom ministarstvu? Znamo da je reforma javne uprave jedan od prioriteta, dakle i bio jedan od naših ključnih problema u ovom procesu pregovora. Kako stvari ste u Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova? Da, potpuno ste u pravu. To su paralelni procesi. Vi da bi mogli odgovoriti u provođenju reformi u sadržajnom smislu, morate prvo reformirati mehanizam koji treba provoditi reforme. Tako da mi u Ministarstvu vanjskih poslova provodimo reforme unutar samog ministarstva i službe vanjskih poslova, kao i pokušaj naravno da definiramo vanjsku politiku i evropsku politiku Republike Hrvatske. Krenule su reforme u ministarstvu. Ministarstvo će imati novi ustroj koji će biti pokušaj da se odgovori zahtjevima današnjeg trenutka, dakle našeg budućeg članstva u Europskoj uniji. Mi imamo godinu i pol dana da se stvarno spremimo za to članstvo. Ako na referendumu građani kažu da želimo ući u Europsku uniju, ako kažu ne, onda nećemo ući u Europsku uniju, ali ćemo nastaviti reformirati ministarstvo. U svakom slučaju, biti članica Europske unije zahtjeva i prilagodbu Ministarstva vanjskih i europskih poslova, ali ne samo Europska unija. To zahtijevaju trenutni globalna međunarodna kretanja, to zahtijevaju prioriteti vanjske politike ove vlade. Dakle, mi definitivno moramo reformirati ministarstvo kako bi bilo u stanju odgovoriti zahtjevima koji se pred nas postavljaju.
Naravno da želimo dignuti standard profesionalnog rada i djelovanja u ministarstvu. Obično to nazivamo evropski standardi, dakle ovi viši standardi koje želimo dosegnuti. I njih ćemo bez obzira na odluku građana da li ćemo ići u Europsku uniju ili ne, u ministarstvu pokušati zadovoljiti i težiti da tim višim standardima rada da ih primjenjimo svakodnevno u praksi. Globalna kretanja, posebice neka recimo više demokratska, u stvari nalažu i veće sudjelovanje građana i građanki u donošenju odluka. Dakle, da ta komunikacija ministarstva sa građanima bude intenzivnija. Vidite li da će se tu događati neka unapređenja u vašem ministarstvu? Vidim, da, jer to je naša namjera, to je naša vizija. Naša vizija je stvarno otvoriti počet od svoje kuće. Dakle, naša kuća je ministarstvo vanjskih i europskih poslova, dati svojim primjerom ostalima mogućnost da ga slijede. Mi želimo otvoriti ministarstvo naše, naravno, građanima, komunicirati sa građanima. Postoje određene globalne vanjskopolitičke inicijative koje idu upravo u tom smjeru. Jedna od njih je inicijativa američkog predsjednika Obame, koji se Hrvatska pridružila na zadnjem zasjedanju Opće skupštine u rujnu ove godine, kada je predsjednik Josipović službeno potvrdio da smo članice te inicijative, koja upravo ide za jednim partnerstvom između građana i javnog sektora. Javni sektor je u stvari tu da servisira građane. On nije sam sebi svrha, ta vremena su prošla. Vremena diktatora... To se nije događalo u ovom procesu pregovora. Pregovori nisu bili dovoljno dobro komunicirani s javnošću. Dakle, trebali bi nastupiti neke značajne promjene? Promjene će sigurno nastupiti. No moramo ipak biti svjesni da kad se pregovara, dvije pregovaračke strane moraju imati jednu diskreciju da neke stvari dogovore pa i tek onda objave rezultate. Diplomatski pregovori su vrlo često pregovori u kojima ne možete izaći javno jer će to onda ugroziti sam rezultat. Oni su delikatni. Diplomacija ima svoja pravila, svoje tehnike, ona ih stoljećima već njeguje i oni pokazuju rezultat. Naravno da je danas puno veći upliv javnosti i javnost ima pravo znati. Samo je pitanje u kojem trenutku ste vi spremni stvarno javnosti objaviti nešto, a u kojem trenutku još uvijek je situacija toliko delikatna da svako objavljivanje bi bilo u stvari kontraproduktivno i bilo bi na neki način... Na koji način mislite kontraproduktivno? Pa na neki način, ako se dogovorite sa drugom stranom da neke stvari ne mogu ići u javnost dok ne budu do kraja dogovorene, sa drugom pregovaračkom stranom, onda jednostavno vi niste vjerodostojan partner u pregovorima ako izađete prije toga u javnost. Ako objavite... Želite reći da jedan dio pregovora nije komuniciran zato jer je druga strana, dakle strana Europske unije, u stvari zahtijevala da se ne komunicira prije krajnjeg dogovora? Ne samo ovi pregovori, općenito svi pregovori koje države vode imaju taj element. Naravno da mi nikad nismo mogli objaviti pregovaračka stajališta Europske unije. A ako njih ne objavite, nemate kompletnu sliku u stvari o čemu se pregovara i kud pregovori idu. Da li je proces bio dovoljno transparentan? Pa ja mislim da je mogao biti transparentniji. Ali u svakom slučaju, evo, on je poprilično učinkovit bio i mi smo došli, 9. smo prosinca potpisali sporazum o pristupanju. Dakle, došli smo do onog rezultata kojeg želimo. Da li bi bilo oportunije da smo i više i transparentnije imali proces prema našoj javnosti, a da se cijeli proces onda otego, to je pitanje. No, u svakom slučaju, ja mislim da je mogao biti transparentniji proces. Ja sam se zalagao da bude i transparentniji od onoga što je bio, ali postojale su naravno i više instance koje su odlučile o mjeri transparentnosti. Imali smo takav proces kakav smo imali, ali svakako ne mogu reći da nije bilo informacija o pregovorima i onome što radimo u pregovaračkom procesu. Dakle, bilo je na mnogim televizijama, mnogim radiopostajama, u mnogim novinama od intervjua i debata o pitanjima vezanim uz Europsku uniju, o pitanjima kojima se pregovaralo. Dakle, bilo je prisutno u javnosti. Vi ste bili i tajnik u stvari pregovaračke skupine u tom procesu pregovora. Pa možda je ovo dobar trenutak kad se već tada možda nije pričalo dovoljno o tome da se podsjetimo. Pa možete li nama i našim gledateljicama i gledateljima objasniti što su u stvari pregovori? Jesu li to zaista pregovori ili se govori o preuzimanju pravne stečevine? Dakle, to nisu pregovori u onom klasičnom smislu riječi koji bi čovjek asocirao u svojoj glavi uz pojam pregovori. Dakle, to nije nešto što, recimo, kao mirovni pregovori gdje dvije pregovaračke strane stvarno utvrđuju i dogovaraju kako će postupati u budućnosti. Ovi pregovori su više pokušaj, da ne pokušaj, nego cilj je tih pregovora harmonizacija zakonodavstva jedne države sa pravnom stečevinom Europske unije. Dakle, to je način kako pravnu stečevinu polako preliti u nacionalno zakonodavstvo. To je poprilično dug proces. Pravni poredak je jedan suvereni, u stvari jedan atribut suverenosti jedne države i država odlučuje da li će
se prilagoditi nekim drugim normama ili neće se prilagoditi ili će zadržati svoje nacionalne norme. U slučaju da želite postati članicom Europske unije iz niza razloga o kojima možemo pričati, vi morate proći taj proces prilagodbe svog pravnog poretka, pravnom poretku, odnosno pravnoj stečevini Europske unije. To je ono o čemu smo mi pregovarali cijelo ovo vrijeme tijekom pregovaračkog procesa. Dakle, uskladiti hrvatsko zakonodavstvo, nacionalno domaće zakonodavstvo, pravnim pravilima pravne stečevine, dakle pravu Europske unije. Dakle, to su više harmonizacija nego što su u stvari natezanje oko svake stvari. Kako su tehnički pregovori izgledali? Znamo, bilo je 35 poglavlja. Dakle, u tom procesu pregovora, odnosno u procesu usvajanja pravne stečevine Europske unije, postoje i neke trajne, u stvari, iznimke, zovemo ih derogacije, postoje neka razdoblja prilagodbi. Kako su procesi izgledali i što su ove specifične pojave unutar toga? Proces je bio kompleksan, složen, dug. Naravno, svaka država je u drugačoj startnoj poziciji kad razgovara sa Europskom komisijom, kada se pregovara, kada se pokušava harmonizirati svoje nacionalno zakonodavstvo sa europskim. Kako je svaka u drugačijoj poziciji, tako ima i različite probleme koje nije jednostavno riješiti. Zbog toga što nekad treba više vremena da bi harmonizirala zakonodavstvo na pojedinom području od neke druge države, uvedene su i te kategorije izuzeća ili prelaznih razdoblja. Dakle, prelazno razdoblje dolazi u obzir u onom trenutku kada vama treba više vremena da harmonizirate svoje zakonodavstvo sa pravnom stečevinom Europske unije od vremena u kojem želite završiti pregovore. Zbog toga što neke promjene, ako bi nastupile odmah, mogu negativno utjecati u stvari na određene aspekte. Tako je, u pravu ste, a nikom nije u interesu, niti Europskoj uniji, niti državi koja pregovara, državi kandidatu, da nastupe neke veće negativne posljedice za tu samu državu. Zbog toga, dakle, to je ta fleksibilitet koji postoji u pregovorima, onda se dogovore, pregovaraju se prelazna razdoblja kako bi se malo duže vremena ostavilo državi da prilagodi svoje zakonodavstvo pravnoj stečevini Europske unije. Možete li nam reći neke primjere? Ja sam našla da je Hrvatska imala 80 zahtjeva u kontekstu prijelaznih razdoblja, odnosno općenito svojih pregovaračkih stajališta. Na što su se one odnosile? Vi ste našli da je Hrvatska uspjela dobiti 80 prijelaznih razdoblja ili derogacija. Mi smo tražili u stvari 109 u pregovorima, a 80 smo uspjeli dobiti. Dakle, naš neki postotak uspješnosti je preko 80%, nekih 84%, što govori da je jedna predana ekipa stvarno pregovarala i uspjela ispregovarati u interesima Republike Hrvatske poprilično puno tih prelaznih razdoblja. Njih, dakle, ima strahovito puno. Neka od njih, ne znam, u području recimo prometa. Mislim da imamo prelazno razdoblje od 2 godine u pomorskom prometu gdje naši prijevoznici, dakle, neće trpiti konkurenciju stranih kako bi se mogli još 2 godine na neki način prilagoditi uvjetima poslovanja koji će nas uslijediti nakon toga. A u isto vrijeme, naravno, uvijek je to pitanje reciprociteta. Ono što ne možemo mi, neće moći ni kod nas. Ne znam, dobili smo tako isto prelazna razdoblja u, recimo, kod zapošljavanja. Naši ljudi neće moći, odnosno bit će određeni prelazna razdoblja po formuli 2-3-2, dakle 2 godine, pa 3 godine, pa 2 godine. Pojedine države su tražile, dakle, da ne mogu se odmah ostvariti puna mogućnost kretanja radne snage i zapošljavanja u Europi, ali u isto vrijeme i mi imamo pravo, dakle, tim državama recipročno onemogući da njihovi građani se zapošljavaju kod nas u tom razdoblju 2 godine, 3 Koji ili... Koje su države, recimo, tražile takvo prijelazno razdoblje? Koje države se boje naše radne snage? Ne, nije da se posebno neko boje. Ja mislim da 4,5 miliona Hrvata ili nešto manje po zadnjem popisu sigurno ne mogu ugroziti jedno tržište na kojem živi preko pola milijarde ljudi. Prema tome, nisu to neki posebno veliki strahovi. Dobrim dijelom su to i stvari koje su naslijeđene iz prethodnih runda pregovora. Tako da Europska unija uvijek ima takozvani lessons learned, dakle uči iz prethodnih rundi pregovora i onda te neke stvari pokušava primijeniti na sljedećeg kandidata u pregovora. Mislim da je to više bila reakcija toga nego da je to bilo nešto da neka država posebno unutar Europske unije ima protiv Hrvatske i da je onemogućava našim građanima da nađu posao i odmah nakon pristupanja Europske unije. Tako da ne bih govorio posebno o nekoj državi koja je neprijateljski nastrojena prema Hrvatskoj, takve države ne postoje u Europskoj uniji. Ne govorimo u kontekstu neprijateljskih odnosa, dapače. Trebamo li mi brinuti zbog eventualnog većeg upliva strane radne snage na našem tržištu? Kako mislite da će se to odraziti na naše tržište rada?
Pa ja mislim da ne moramo brinuti. Ja mislim da to trebamo gledati kao priliku. Nažalost, kod nas je taj trend demografski ide prema dole, što nije dobro. I sigurno će se u nekom trenutku pojaviti potreba zapošljavanja ljudi na određenim radnim mjestima koja će biti slobodna. U tom kontekstu možemo naravno prihvatiti i stranu radnu snagu, a naravno da i naši ljudi će dobrim dijelom, onaj ko odluči da mu je bolje raditi, ne znam, u Italiji, Njemačkoj ili Austriji i može naći dobar posao, neće imati nikakvih ograničenja da ode tamo stvarno i raditi, jer upravo ulaskom u Europsku uniju mi ćemo imati mogućnost, dakle, zapošljavanja u bilo kojoj državi Europske unije pod istim praktički uvjetima kao što imamo i doma. Dakle, sloboda zapošljavanja, kretanja radne snage će biti potpuna. To je jedna od četiri tih sloboda na kojima je bazirana Europska unija, dakle, sloboda kretanja radne snage, kapitala, usluga, roba. Zato ona i postoji, upravo da se granice brišu, da se carine miču, da roba bude jeftinija, da građanima bude bolje. Vratimo se na usluge. Spomenuli ste brodare i brodski prijevoz. Jesu li 2 godine dovoljne da se naši brodari pripreme na konkurenciju koja eventualno može stići izvan? Pa teško je naravno to reći. Naravno da to je jako teško reći da li je dovoljno ili ne, ali evo sad će morati u te 2 godine stvarno pokušati se restrukturirati, odnosno prilagoditi novim uvjetima poslovanja. Znate, ima jedna stvar, kažu isto da li je referendum sada došao prerano ili smo trebali još imati kampanju sljedećih valjda 2-3 mjeseca. Činjenica da ljudi krenu, mi to znamo i kad smo bili studenti. Dobar dio ljudi je bio kampanjski studenti, dakle kad dođe rok za ispit, onda tek počnete učiti, onda tek u stvari pokazujete interes prema ono što morate stvarno napraviti. Da se ide prema Europskoj uniji znalo se davno prije. Ako se sjećate, od kad je Hrvatska postala samostalna država i kad je predsjednik Tuđman bio predsjednik ove države, vrlo često govore da je cilj Hrvatske ući u euroatlantske integracije. Već tada smo znali da idemo tim smjerom. Svaka sljedeća vlada ili predsjednik su nastavljali tu istu retoriku i to je stvarno jedna vizija Hrvatske u... Da, ali je li retorika bilo dovoljna da ljudi u stvari znaju što će to onda značiti? Onda smo krenuli u proces pregovora i svakom je polako trebalo postajati jasno da idemo prema Europskoj uniji, da idemo u neke nove uvjete poslovanja. Onda smo pregovarali pa smo dijelom bili informirani o tome što će se desiti konkretno. Ali moje iskustvo neko moram priznati dok sam radio kao tajnik pregovaračke skupine da je puno informacija bilo u opticaju, puno ih je bilo dostupno, ali jednostavno nije bio dovoljan interes da bi ljudi stvarno sa zanimanjem počeli razmišljati i akceptirati te informacije. Čini mi se da danas, kad smo stvarno potpisali sporazum o pristupanju 9. prosinca i kad znamo da će referendum biti 22. siječnja, ljudi sve više počinju iskazivati interes za informacijama oko Europske unije koje su prije bile dostupne, a sada imamo i još ih i više. Prema tome, sad kreće taj mehanizam, stvarno moramo nešto početi raditi, jer sad stvarno će se desiti Europska unija. Doduše, da li će se desiti ili ne, ne znamo dok građani ne odluče na referendumu. Da, naravno, to ima veze i sa uključivanjem građana, jer onog trena kad su pozvani da se uključe, time snose i odgovornosti, onda je naravno da je zanimanje za informacije veće. Da je možda prije komunikacija bila intenzivnija, možda bi procesi izgledali malo i drugačije. Ja mislim da ona bila intenzivna, govorili smo o procesu, mogao biti transparentniji nego što je bio, ali stvarno ključno je u stvari pobuditi interes ljudi za informaciju. Informacija stvarno ima jako puno, dostupne su, ali pitanje je da li će stvarno ljudi pročitati to što piše, da li će poslušati na televiziju ili pogledati emisiju koja ima tu tematiku ili će okrenuti na nogomet ili na neki dobar film. Vratit ćemo se na vaše načine komuniciranja Europske unije sada i na način na koji mislite da se taj interes može probuditi. Recite, što se tiče derogacija, jesmo li imali neke zahtjeve? Dakle, jesmo li imali neke zahtjeve za trajne izuzetke? Pa imali smo... Jesu li neki prihvaćeni? Jesu prihvaćeni. Neki su prihvaćeni. Recimo, kod kvalifikacija, da bi mogli aplicirati na neko radno mjesto, mora vam kvalifikacija biti priznata. Dakle, mnogi ljudi, kako smo mi živjeli i prije samostalne Hrvatske u zajednici koju smo zvali Jugoslavija, su stekli svoje kvalifikacije, recimo, u toj državi. I sad se postavilo pitanje što će biti sa tim kvalifikacijama koje izdao neko drugi, recimo, ako su živjeli u Republici Srbiji ili Bosni i Hercegovini ili negdje drugdje i danas su građani Republike Hrvatske i imaju svoju kvalifikaciju koja je stečena izvan Republike Hrvatske, da li će njihove kvalifikacije biti priznate onda unutar Europske unije? Mi smo uspjeli dogovoriti dakle, da se ako Republika Hrvatska priznaje te njihove diplome, kvalifikacije, bilo koje vrste, da u tom slučaju one budu priznate i u Europskoj uniji, bez obzira što su izdane od neke države koje izvan
Hrvatske izvan Europske unije, izvan članstva. Prema tome, tu jedno trajno ograničenje praktički smo dobili, derogaciju, da se ne primjenjuju pravne norme Europske unije na ove kvalifikacije. Ja? Tako da smo svim ljudima koji imaju tu vrst diploma omogućili da budu punopravni članovi onda građani Europske unije. Ne znam, ima bilo još oko korištenja fondova. Recimo, postoji formula M+2, M+3, gdje se praktički ukoliko vi kohezijske strukturalne fondove ne potrošite, novce ne povučete, da nakon toga komisija te novce uzima i raspoređuje ih na nešto drugo. Pravilo je na snazi za predpristupne fondove. Je, ono i, mi smo, tako, i mi smo uspjeli dobiti još jednu godinu gdje ćemo mi te novce koristiti bez obzira na pravila koja ima Europska unija. Dakle, još jedna godina duže od onoga što bi se inače primjenjivalo na sve ostale države unutar Europske unije. Kod Schengena smo imali jedno također izuzeće gdje je rečeno da se šengenski režim neće primjenjivati u Hrvatskoj, što nama omogućuje da imamo ovaj broj graničnih prelaza prema Bosni i Hercegovini i režim kakav imamo danas, da se neće primijeniti dok se ne utvrdi da stvarno Europsko vijeće ne utvrdi da Hrvatska mora primjenjivati šengenske pravila. Prema tome, bilo je tu više različitih izuzeća koje su napravljene za nas, koje smo mi uspjeli dobiti, upravo iz potrebe da ih u ovom trenutku imamo, da ne napravimo neke veće potrese koje niko ne želi. A možda da nam otkrijete neki primjer nečeg što smo zahtijevali, a što nismo uspjeli dobiti? Pa ne znam koliko to ima smisla, moram priznati. Ja mislim da je i komisija i Republika Hrvatska u pregovorima su pokušavale postići neki zajednički interes, jedan konsenzus u svemu i tu je bilo puno razumijevanja, ali i puno s jedne strane ozbiljnosti da i Hrvatska sama shvati da nije poanta u tome da se traži izuzeća i prelazna razdoblja, da je poanta u tome da se reformiramo i dostignemo standarde Europske unije. Svako izuzeće znači ili prelazno razdoblje, znači usporavanje postignuća tog standarda. Tako da i mi sami smo tijekom procesa shvatili da bolje da se koncentriramo na reforme, a tamo stvarno gdje ne možemo u kratkom roku napraviti tu reformu, da tražimo izuzeće. Tako da u tom kontekstu treba gledati sve ono što smo uspjeli ispregovarati i ono što smo tražili, a njih je malo, kao što smo rekli, od 109 do 80, znači 29 zahtjeva pregovaračkih naših nisu usvojeni, ali i mi smo sami shvatili da koncentracija mora biti na reformama, na radu kod kuće, a ne na u stvari moljakanju komisije da nam pusti još malo vremena. Da, reforme su bolne, nažalost, yes, nekada. Recite kako se u stvari možete reflektirati na neka stajališta koja dolaze s pozicije euroskepticizma, a koja danas čujemo u javnom prostoru. Različita stajališta su tu zastupljena od onih nekih osnovanih na nacionalnom identitetu, suverenosti i sličnim, pa sve do onih nekih bojaznih trendova liberalnog kapitalizma i kuda on danas ide u zapadnoj Europi. Da, svako mišljenje je legitimno. I ja moram reći, kada i postoje euroskeptični argumenti, da je to dobro, znači da ljudi su počeli razmišljati o Europskoj uniji. I dobro da se ti argumenti stave na stol i da vidimo da li imamo odgovarajući odgovor na takve argumente, jer ako nemamo, onda stvarno trebamo staviti se pod upitnik. Ali ako imamo, onda je dobro da svi postanemo svjesni da imamo jedan dobar argument kontra, koji je možda i jači. Kad govorimo o ovim nacionalnim ili onima koji se tiču suvereniteta, onda moram podsjetiti, dakle, da Hrvatska neće izgubiti svoj suverenitet ulaskom u Europsku uniju. Jednostavno neće. Mi i dalje imamo suverenitet na našem državnom prostoru. Svatko koji je čitao Lisabonski ugovor naći će članak u kojem to jasno stoji. A on se može naći i na web sajtu Ministarstva vanjskih i europskih poslova, i to u integralnoj verziji na stranom jeziku, kao i na hrvatskom jeziku, on je preveden. Integralni tekst i skraćeni. Dakle, tamo lijepo stoji da svaka država u skladu sa svojim ustavnim poretkom, odnosno ustavom, ustavnom procedurom, može izaći iz Europske unije. Naš ustav propisuje proceduru razdruživanja, kao što propisuje i proceduru pristupanja nekoj međudržavnoj asocijaciji. Prema tome, u skladu s našim ustavom, ukoliko Hrvatska donese suverenu odluku da se jednog dana povuče iz Europske unije, mi ćemo se moći povući. Vrlo često mi kažu da, ali ne možemo to samostalno, tamo mora neko Europsko vijeće također o tome odlučiti. Tako stoji u Lisabonskom sporazumu. Ma u Lisabonskom sporazumu stoji, kad ste vi iz jedne zajednice izvlačite, mi morate regulirati odnose s tom zajednicom jer ste ih i uspostavili prije toga. Kao što smo mi izašli iz, doduše nismo izašli, Jugoslavija se raspala, ali su ostale neki imovinsko-pravni i ostali odnosi koje mi rješavamo kroz postupak sukcesije.
sa slijednicima bivše Jugoslavije, sa svim državama koje su nastale na tom prostoru. Pa na isti način, ako uzađemo iz Europske unije, morat ćemo rješavati takvu vrst pitanja sa ostalim europskim državama, odnosno komisijom koja će vjerojatno pregovarati za njih. To je ta vrsta pregovora, ta vrsta razgovora, a ne da smo mi pod vetom Europe, Europskog vijeća, možemo li ili ne možemo izaći. Mi možemo izaći iz Europske unije kad god zaželimo. Jedno ćemo morati te sad odnose koje smo uspostavili na jedan način dalje regulirati. I u braku je tako, zar nije? Kad izađete iz braka, ne možete samo otići i ne plaćati alimentaciju. Postoje, ako postoje djeca, znači postoje određena pitanja koje morate riješiti bivši supružnici. To je otprilike to. Recite, kako možete komentirati, kako vidite u stvari strahove vezane uz naš standard? Hoće li doći do pada životnog standarda pri pristupanju? Da. Ja mislim da neće doći do pada. Ja mislim da neće doći do pada. Zašto? Pa mi ulazimo u jednu, odnosno ako građani odluči, ćemo ući u jednu asocijaciju država koja je najperspektivnija, najrazvijenija gospodarski na svijetu. Nema asocijacije država koja je razvijenija od Europske unije. Prema tome, kako nam može biti lošije tamo nego ovdje? Sve države koje su ušle prije nas, istočne Europe, pokazalo se da su samo počele se dodatno i brže razvijati nego što bi se razvijali gospodarski. Je li možete navesti neke za primjer? Pa, od Slovačke, Češke, Poljske, trendove. Apsolutno, čini mi se, sve one su imaju bolje stanje gospodarstva danas nego što su imale dok nisu bile u Europskoj uniji. Kod Poljaka znamo, to je vrlo poznati primjer, da njihovi poljoprivrednici su bili u velikom strahu šta će se desiti kad budu otvoreni konkurencije iz europskih država. No desilo se da su naučili, da su razvili interes za europske fondove. Vidite kako interes je važan kad ste u situaciji da morate tražiti nešto. I oni su jednostavno naučili kako koristiti europske fondove, povukli su puno novca iz fondova i danas im je puno bolje, neuporedivo bolje nego kad su bili samostalni, oni su i danas samostalni, ali da nisu bili dio Europske unije. Trgovinska razmjena je porasla, apsolutno u svakom segmentu mi se čini da je porasla. A porasla je mogućnost da ukoliko upadnete u probleme, imate nekog ko će vam pomoći. Zamislite Grčku danas. To se sad događa. Možete nam malo pojasniti kako djeluju u stvari ovi mehanizmi? Što se događa trenutno u eurozoni i na koji način? Pa htio sam reći oko Grčke. Mm-hmm. Dakle, da je Grčka samostalna, da nije dio Europske unije, jednostavno ja ne znam kako bi trenutno riješila svoju financijsku krizu. Europska unija je sazdana na načelima, jedno od njih je načelo solidarnosti. Dakle, to je načelo putem kojeg onda europske države, kada jedna upadne u problem, solidarno pokušavaju pomoći. Tako se osnovao i ovaj fond za pomoć, financijski za solidarnost, kojim se onda praktički pokušavaju sanirati na neki način posljedice ove velike krize. Tako da mi se čini da je puno bolje biti u takvoj jednoj asocijaciji država, pa ako upadnete probleme, ima neko ko će pomoći. Jer nije cijela Europska unija u problemu. Nisu sve države Europske unije u velikoj financijskoj krizi. Kriza je globalna i možemo govoriti o cijeli svijet u takvoj krizi. Ali ipak postoje tamo neke države koje velike novce uplaćuju u taj jedan fond pomoći kako bi se riješila situacija u pojedinim državama na jugu Europe. Prema tome, mehanizmi postoje, mehanizmi će se razvijati. Dobra volja očigledno postoji, jer vrijednosti koje vode Europsku uniju, ljudi su spremni i dalje ih se pridržavati. Pa jedna od tih načela ili vrijednosti je načelo solidarnosti. Pomoći drugoj članici kada je u nevolji. Možemo li se vratiti, u stvari osvrnuti malo na strukturu Europske unije? Europski parlament je u stvari predstavničko tijelo koje predstavlja 375 miliona trenutno, otprilike 375 miliona građana. Kakav je odaziv bio recimo na zadnje izbore na Europski parlament? Našla sam naime informaciju da odaziv na te izbore pada. Pa, ja mislim da to točno, da odaziv pada. No, to je pitanje, naravno, u svakoj državi drugačije opet. Jel? To je pitanje opet interesa samih građana za takvu vrstu izbora. To što interes pada ne znači da izbori neće biti održani, da se parlament neće oformiti. Ali poznata je stvar da u despotskim državama, autoritativnim režimima, izlazak na izbore je 90 ili više posto. Negdje sam pročitao, u Iraku za vrijeme Sadama Huseina je bio 102%. To je vrlo zanimljivo kako je to moguće, ali eto, desilo se. Dok u demokratskim državama, ako je situacija stabilna, ako je društvo stabilno, ako je gospodarski
razvoj zadovoljavajući, socijalni aspekt koji je također građanima zadovoljavajući, da oni gube izbore, gube ovaj interes izlaziti na izbore, više manje sve je u redu. Građani počinju izlaziti kada osjećaju da nešto nije u redu. Da li je to sad indikacija da je u EU stvari su zadovoljavajuće za građane koji žive u EU? Možda je, možda i nije. Ali u principu to je to. U stabilnim demokracijama izlazak nikad nije 80, 90 ili više posto, nego je uvijek manje od toga. A naravno, ako uspoređujete s nekim drugim državama, izgleda zabrinjavajuće. A u stvari to nije zabrinjavajući ovaj postotak. Da, no u recimo Belgiji je odaziv na izbore za Europski parlament bio skoro 90%. Bio je najveći od svih zemalja članica Europske unije. Dok u novim zemljama članicama je taj postotak značajno niži. Dakle, značajno niži od starih zemalja članica. Je li možda stvar i u komuniciranju općenito? Što europske institucije znače, kakav je utjecaj Europskog parlamenta? Kakva je njegova uloga uopće? Uloga parlamenta je sve veća i veća. To je bez daljnjega. Ona se i Lisabonskim ugovorom pojačala. Ja mislim da to je izuzetno važna institucija. Pitanje komunikacije Europske unije građanima je isto jedno veliko pitanje i ja bih rekao da se Europska unija od samog početaka svojih bori sa tim pitanjem. Ona svakim danom postaje sve složenija i sve teže komunicirati građanima što je stvarno Europska unija i što oni osobno imaju od Europske unije. Ali to se stvarno, ja bih rekao, pokušava vrlo intenzivno, vrlo predano. Koliko se uspijeva, to je drugo pitanje. Ali vrlo često se govori da se Europska unija otuđila od građana i da je to razlog zašto je sve manja i manja potpora za Europsku uniju, ne samo u novim, nego i u starim članicama Europske unije. Sjećamo se kad su bile ratifikacije Ustava Europske unije pa Lisabonskog sporazuma. U različitim državama smo imali različite situacije. Sjećamo se i Francuske i Nizozemske, gdje je u stvari glavni argument je bio da ljudi u stvari počinju osjećati Europsku uniju kao neku birokratsku udaljenu tvorevinu. Očigledno tu ima problema u komunikaciji i na tome će se sigurno raditi još i dalje, da se pokuša približiti građanima Europske unije što stvarno se radi za njihov dobrobit unutar institucija Europske unije. To ćemo pokušati mi našim građanima i to pokušavamo i sada u ovoj kampanji prije referenduma, koja nije kampanja da nekog se nešto uvjeri, to je kampanja da se nekoga informira. Dakle, mislimo da treba građane informirati o tome što donosi članstvo u Europskoj uniji. Mislimo da građani očekuju od vlade prije svega da ih informira o tome, od ljudi koji su dobili izbore na 4. prosinca, da kažu u stvari kud vode ovu zemlju ili kuda žele voditi ovu zemlju. Građani imaju pravo to znati, bez daljnjega. A mi smo obvezni dati te informacije. Da, mislim, kampanja koja je išla i prije i sada je ocjenjena često i kao propaganda, u stvari, kao nedovoljno informativna. Hajmo probati pojasniti građanima na koji način ne mogu komunicirati s europskim institucijama, na koji način mogu sudjelovati u donošenju odluka. Građani prvenstveno u svojoj državi vlastitoj bi trebali sudjelovati u donošenju odluka i na neki način zaduživati svoje predstavnike da njihove stavove dalje predstavljaju u tijelima Europske unije. Dakle, to prvo radimo na izborima. Stranke se bore za mjesto u parlamentu, nakon toga parlament imenuje izvršnu vlast, oni imaju svoje programe. Mi smo i na ovim izborima imali jasne programe stranaka i točno se vidjelo koja se za što zalaže. Dakle, to je prvi oblik participacije građana u odlučivanju. Po mom mišljenju, participacija građana mora biti puno veća od toga i mi znamo da u Hrvatskoj smo uveli određene prakse gdje se prije donošenja zakona zainteresirana javnost mora konzultirati. Dakle, to je još jedan oblik i mogućnost građana ili civilnog društva da participira u donošenju odluka prije nego što se one donesu. Jednog dana kad se one donesu i kad se naši predstavnici koji predstavljaju zemlju u tijelima Europske unije zaduže sa određenim zadacima što i kako moraju raditi, onda oni to rade u ime građana. No, građani u svakom slučaju mogu, kako je Europska unija ipak jedna zajednica država koja je uređena zajednica država gdje bi vladavina prava trebala biti dominantna, gdje su građanska prava i ljudska prava, manjinska prava izuzetno na visokoj razini, ja mislim najviše na svijetu. Dakle, ona nisu samo prava, nego ona su i postoje procedure gdje građani sami mogu
tražiti evropske institucije da im osiguraju prava ako im budu kršena od strane njihove vlastite države ili nekoga drugoga. Dakle, još jedan oblik komuniciranja građana sa europskim institucijama gdje oni sami mogu pokretati određene postupke. Kako? Na različite načine. Jedan način je, recimo, na Europskoj komisiji ćete poslati formular koji možete naći na njenom web sajtu na svim jezicima Europske unije, a hrvatski jezik će biti jedan od 24. jezik, službeni jezik Europske unije. Dakle, ako uđemo u Europsku uniju, bit će formular na hrvatskom jeziku gdje ćete vi moći ispuniti i reći gdje mislite da su vaša prava prekršena, poslati to u Brisel i tamo će komisija morati onda utvrditi da li jesu ili nisu vaša prava prekršena. Dakle, postoji više načina gdje građani direktno komuniciraju. Dakle, građani će moći i direktno komunicirati s institucijama. Tako je. To je važno znati. Pogotovo i vjerojatno će i dobiti odgovor. Prava. Što nekad nije bio slučaj s našim institucijama. Pa ja se nadam da ćemo i tu stvar promijeniti ovdje u Hrvatskoj. Jer kao što sam rekao, institucije državne postoje zbog građana, a ne zbog sebe samih. I oni su financiranje novcima građana. Prema tome moraju snositi. To se ne smije zaboraviti, da. Recite, Hrvatska će uskoro poslati ili je već poslala 12 promatrača u Europski parlament. Promatrača i promatračica. Kakva je njihova uloga u ovom trenutku? Oni će biti aktivni promatrači. Dakle, oni će pratiti rad parlamenta, sudjelovati u raspravama, neće sudjelovati u odlučivanju. Kompletno trenutan status Hrvatske u svim EU institucijama je takav. Mi imamo status aktivnog promatrača, što podrazumijeva da možemo sudjelovati u svim raspravama, da možemo dobiti uvid u sve dokumente, kao da smo država članica, ali da nemamo glas kada se odlučuje. Evo, to je status aktivnog promatrača, to je u stvari jedan trening, jedna priprema za aktivno članstvo. Kako su oni bili izabrani? Ovi 12... Po kojim kriterijima? Pa ja mislim da i u Saboru su bili izabrani. Moram priznati da ne znam točno po kojim kriterijama, ali ne vidim tu nikakvog problema, nisam čuo da je bilo ikakvih problema. Ono što će biti, naravno kad uđemo u članstvo, bit će izbori također za Europski parlament, kada će građani birati ljude. Recite, rodna struktura, kako su žene zastupljene? U našem parlamentu tih 12 promatrača, odnosno koliko je tu promatračica, imate li tu informaciju? Nemam, moram priznati. Je li se vodilo računa o rodnoj? Ali sigurno imate, li tako? Da, Recite kako ima. Da, htjela sam spomenuti da bi se trebalo voditi računa o rodnoj. Slažem se s time. Reprezentaciji, jer je rodna ravnopravnost jedna od osnovnih u stvari vrednota i... Apsolutno se slažem s time i mislim da moramo promicati upravo tu rodnu ravnopravnost i danas u Saboru imamo, ja mislim, nešto manje od 20%. Da, došlo je žena. Nakon izbora do smanjenja. Do smanjenja nešto došlo. Doduše, građani su sami zaokruživali. Ali ajde, važno je i u izvršnoj vlasti. Evo, u mom ministarstvu, na čelu ministarstva je ministrica, tako da evo i tu pokušavamo imati neku ravnotežu kako trebamo imati ravnopravnost između ravnopravnost spolova. Pomoćnik ministra također je jedna gospođa, Andreja Metelko-Zgombić. Prema tome, u ovom trenutku u našem ministarstvu bar imamo tu ravnopravnost. Trudimo se, tako je. Recite, kako smo mi udruga sa sjedištem u Splitu, naravno zanima nas status i Dalmacije u nekoj regionalnoj politici Europske unije. Kakva je ta regionalna politika i kako vidite da će biti status i uloga Dalmacije? Pa, vrlo često se govori da je Europa u stvari Europa je regija. Dakle, regije su izuzetno važne. Državne granice ne smiju biti nikakva prepreka suradnji među regijama, pogotovo susjednim regijama. I mislim da se Europa u tom smjeru i razvija. Države članice su države članice, ali granice više nisu ono što su nekad bile. Regije apsolutno moraju i trebaju prema svojim vlastitim interesima surađivati. Pa tako i Dalmacija. Ja mislim da se perspektiva Dalmacije samo povećava potencijalnim ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Mogućnost suradnje sa regijama u Italiji ili negdje drugdje će biti sve veća i veća. Dakle, mislim da će još više mogućnosti postojati za suradnju, za ostvarivanje interesa regije ili ljudi koji žive u njoj. Dalmacija sigurno ima veliki potencijal koji će, nadam se, znati iskoristiti i u ovom smislu regionalne suradnje sa ostalim europskim regijama. Mogućnosti su nebrojene, svakako. Da, nadamo se da ćemo u okviru ovih emisija imati vremena razgovarati konkretno o tim mogućnostima i pratiti u konačnici u kojem smjeru se to razvija. Za kraj bih vas samo kratko još pitala da se osvrnete na borbu protiv korupcije u Hrvatskoj. Evo, radili ste i sami, rekli ste, postoje razne inicijative za unapređenje transparentnosti uprave na svim razinama. Procjenjujete li da je Europska unija tu imala značajnu ulogu, odnosno bili se događale ovi procesi koji se događaju sad
suzbijanja korupcije da nije bilo tog pritiska Europske unije? Ja bih rekao da su i ti procesi oko korupcije u stvari plod kompletnih reformi. Znate, kad vi počnete proces, onda on krene i onda on naravno dovodi i do ovakvih rezultata. Sigurno da je pokušaj da dostignemo europske standarde imao svog utjecaja i na ove antikoruptivne procese. Dakle, tu ne mislim da je Europska unija pritiskala Hrvatsku tražeći ovo ili ono, nego upravo mislim kako smo počeli sami razmišljati na jedan novi način i to razmišljanje treba poticati sve dalje i dalje, da je to počelo dovoditi i do ovakvih procesa kojim danas svjedočimo. To ne znači da smo mi potpuno koruptivna zemlja gdje nema zdravog tkiva. To znači samo trenutno da smo u stanju se obračunati sa korupcijom. Korupcija postoji u svim zemljama, mi to jako dobro znamo. Kako se Europska unija nosi s korupcijom, s nepotizmom? Pa nosi se. Kao što je često rečeno, i mislim da je predsjednik Josipović znao to reći, mnogi naši koruptivni slučajevi su vezani i uz određene europske države i njihove tvrtke. Prema tome i tamo to postoji. No važno je kako reagirate na korupciju kada bude otkrivena. Tu je u stvari ono što se posebno gleda ili vrednuje. Ako država tolerira korupciju ili ako se osnivaju povjerenstva koja nemaju nikakav zaključak na kraju svoga rada, onda mi niste puno učinili. Ako vidite korupciju i pokrećete postupke koje dovedete do kraja, dakle utvrdite odgovornost nečiju ili da nije kriv čovjek, onda vi se stvarno borite protiv korupcije. Dakle, to je taj ključan element. Kako reagirate na korupciju kada ju vidite, kada čujete za nju, kada ima određenih dokaza? Da li se borite protiv nju, pokrećete postupke koje vam vaše zakonodavstvo stavlja na raspolaganje ili jednostavno zanemarujete, kažete, ma dobro, pusti, ajde. Nema veze. Gospodine Klisović, ja vam se lijepo zahvaljujem na ovom vremenu i na razgovoru. Nadam se da će biti i drugih prilika. Drage gledateljice, dragi gledatelji, bila je to još jedna emisija Bez cenzure o Europskoj uniji. Pozivam vas da budete i u buduće s nama. Hvala lijepo. Hvala vama.